svega, evo, dozvolite mi da zahvalim profesorici Anamarije Šimundić na svemu što je učinila za bolnicu Sveti Duh u ovih godinu i pol dana od kada je koliko je bila i ravnateljica. Moram priznati da mi je žao zbog ove njene ostavke, ali ne samo da mi je žao, nego se pitam kako to poruku šalje za naše društvo kada netko tako kalibra na kraju pod prijetnjama, pod pritiskom preko 20 anonimnih kaznenih prijava, na kraju mora dati ostavku kako bi se čuvala svoje zdravlje, i ne samo svoje zdravlje, nego i radi odgovornosti prema bolnici, kako ona sama sročila to u pismu koje je poslala javnosti. Znači, doista se pitam, znači, samo da to stavim malo u kontekst. Znači, radi se o osobi koja nije član Možemo, radi se o osobi koju ni ja ni moji zamjenici nikad nismo vidjeli prije samog natječaja na kojem je upravno vijeće imenovalo. Radi se o osobi koja je bila jedna od najcitiranijih znanstvenica, hrvatskih znanstvenica u svijetu, u svim znanstvenim disciplinama. Znači, još jednom ću reći, jedna od najcitiranijih hrvatskih znanstvenica u svijetu, u svim znanstvenim disciplinama. Radi se o osobi koja je iz Svetog Duha, jer je vodila laboratorij tamo, znači imala je upravljačko iskustvo, iz same bolnice je, i preuzela je taj doista težak zadatak, zahtjevan zadatak da reformira poslovanje bolnice, i napravila u tih godinu i pol, ja bih rekao i dalje, impresivne rezultate unatoč svim tim podmetanjima i pritiscima. I kad se gleda financijsko stanje, i kad se gleda likvidnost bolnice, i kad se gledaju smanjene liste čekanja, kad se gledaju brojne, i kad se gledaju uštede u javnim nabavama, brojne rezultate u ovih godinu i pol. Međutim, na nju, kao što vi vrlo dobro znate, od početka se vršila jedna medijska hajka koja nije stajala, i ona je, kao što ste sami vidjeli u svom pismu, obrazložila zbog čega je, pa iz odgovornosti prema bolnici, podnijela ostavku. Tako da, evo, iznimno mi je žao zbog toga, i doista se pitam kako smo mi društvo kada jedna takva osoba, a bez da je išta od tih nepravilnosti dokazano, ponovit ću još jednu, nakon 20 anonimnih kaznenih prijava, nijedna nije bila potpisana imenom i prezimenom, kada takva osoba nakon te medijske hajke daje ostavku. Evo, pitam se doista što to govori o nama kao hrvatskom društvu. Naravno da mi se javila prije, imali smo sastanak u ponedjeljak, pokazala je i to pismo i detalje, i kažem, žao mi je zbog toga, i doista, evo, mislim da, i još jednu stvar reći, znači, i ona je dobila nagradu grada Zagreba i zbog toga, zbog njenog znanstvenog rada koji se nastavio i kad je bila ravnateljica, i zbog toga što je napravila iznimne rezultate kao ravnateljica, i zbog toga što je nakon 7 godina omogućila ženama ustavno pravo na pobačaj u jedinoj bolnici u gradu Zagrebu gdje to nije bilo moguće. I još jednom da ispravim brojne dušebrižnike koji sada govore o nekakvim vraćanju novca za tu nagradu Zagrebačke godine, ona nikakav novac nije primila. Znači, ona kao ravnateljica je državni dužnosnik po novom zakonu o sprečavanju sukoba interesa. Prije ravnatelji bolnice nisu bili državni dužnosnici, sada su postali. Znači, ona kad je postala ravnateljica, njoj su se čak mjesečni prihodi smanjili, jer uz plaću ne može ostvarivati apsolutno nikakav honorar. Znači, ona je doista postala ravnateljica iz čisto iz želje da napravi nešto za opće dobro i javni interes. I zbog toga je išla na manju plaću. I nije mogla dobiti nikakvu novčanu nagradu za Zagreb godine, tako da su to neistine koje širi oporba.